Ukrašavanje interijera u prazničnim danima je ozbiljan zadatak, a zahvaljujući velikom izboru dekoracija koje dizajneri svake godine osmisle, postaje sve zanimljivije, ali i zahtjevnije. Tamo gdje su božićni praznici centralni dio proslave, za uređenje interijera preporučljivi su božićni motivi rođenja Isusa. Tradicionalisti će naći mjesto i za božićno selo, koje je već decenijama neizostavni evropski praznični dekor. Za njih su i svjetlucave grane u tradicionalnim zelenim i crvenim bojama, a za modernije ambijente dizajnirane su u bijelim ili u pastelnim roze nijansama. Na podu pored garniture postavite keramičke vaze sa cvijećem koje kao da je promrzlo. Na stolovima mogu da se nađu i ostale dekoracije koje asociraju na snijeg i praznike, vjenčići, cvijeće, razne posude i ukrasni tanjiri. Ukoliko želite nešto luksuznije dekoracije za sto, naša preporuka je da se odlučite za predmete u srebrnim ili zlatnim nijansama.